Kur'ana. Zato govorimo o odlikama uspješnih u Kur'anu i vjernika da bismo znali kojim putem da idemo. Kad Allah govori o ovom ajetu, efleha al-mu'minun, efleha, ovo znači uspjeti. U arapskom su inače dva glagola za uspjeh, najčešće se koristi. Ovaj glagol efleha i glagol neđeha. Ima isto značaj, dakle, uspjeti. Međutim, postoji suštinska razlika. Neđeha znači formalni uspjeh. Naprimjer, učenik je položio neki test. Položio je vozački ispit neko. I tad kažemo neđeha, položio je to. Dobio je, prošao je. Ali to ne podrazumijeva da li on to zaslužio ili nije zaslužio. Možda je tamo potplatio, potkupio i dobio tu licencu. On će, ja sam kaže položio. To znači neđeha. Ali efleha znači doći do nekog uspjeha na potpuno legalan način sa zaslugama onako kako je ispravno u šerijatskom smislu. Razumijete? To je jedna suštinska razlika. I zato kod nas je fenomen, kaže, uspješan čovjek. U čijim očima je uspješan čovjek? Šta znači uspješan? Šta je uspjeh? Zato ova riječ felah, uspjeh, to je naš ideal, braćo i sestre. Doći do cilja, a da se na tom putu do cilja insan ne uprlja, da ne pogazi svoje vrijednosti, da ne zanemari ni jednu od onih bitnih stvari u našem životu. I zato imate ovo što imam, kaže, on je uspješan u svome poslu. Na primjer, čovjek je uspješan u nekoj svojoj karijeri, bavi se nekim poslom i to je u redu. A na primjer, nema harmoniju u svojoj kući. Ili nije uspio, ne znam, da uspostavi vrijednosti vjere kod svojih potomaka, na primjer. Ili ne može da ima prijatelje zato što ga svi znaju kao pokvarenog čovjeka. A uspješan je možda u nekom biznisu kojeg radi. Je li to uspjeh? I zato je pitanje, šta je, braćo, uspjeh? Uspjeh je samo ono što čovjek ostvaruje na ispravan, čist način, objedinujući vrijednosti vjere koje ne smije da zanemari. Ako ćeš ti na putu do svog uspjeha izgubiti Allaha i njegovo zadovoljstvo i pogaziti neku vrijednost vjere, nije to uspjeh, braćo moja. A vi znate da mi ne gledamo tako. Nego mi kad vidimo bogatog čovjeka, mi mislimo da je pred njim treba da se kleči, subhanallah. Ne smiješ mu reći ništa, ne smiješ mu prići ništa od njega, samo očekuješ kao da je neuzubila neko ko svemoć neko ima. To je stanje, to je velikog broja naših ljudi. I zato, braćo i sestre, mi moramo da znamo šta je uspjeh. Kad neko kaže uspješan, evo, fudbaler, ne može biti uspješan fudbaler, subhanallah, ima, znate i sami, ako ne zna za Allaha, ako mu porodica nije vrijednost, ako nije u braku, ako ima dijete, ne zna dijete komu je mati, subhanallah, kakav je to uspjeh? Ne može biti uzor mome djetetu to. Mi živimo u takvom ambijentu, braćo, i zato je bitno fenomen uspjeha samo da vežemo za ono što je u skladu sa vrijednostima naše vjere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.